idete? Ej, cure! Gdje idete? Cure! A centar vam je u drugom smjeru. Al mi idemo u plaž. Al mi idemo u plaž. Idemo u plaž. Ej, cure! Gdje? Idemo u plaž. Ej, cure! Pa da, fakaj. Idemo u plaž. Ej, cure! Ej, cure! Pa da, fakaj. Ej! Gdje idete? Cure! Mi idemo u onom smjeru. Mi idemo u onom smjeru. Cure! Onom smjeru. Pa da, fakaj. Cure! A centar vam je u drugom smjeru. Možda je centar grada U drugom smjeru. Pa da, fakaj. Cure! Al mi idemo u plaž. Idemo u plaž. Al mi idemo u plaž. Idemo